Već sam kritikovao akike jedan put. I ponovit ću tu kritiku. Nepravedni muškarci koji samo sebi organizuju akike. Posle rata su potamanili stada i stada akika. A žene nisu ni onu toru jednom potamanile. Dva ovna, ima dva ovna. Sve on pojedu. Napravi ženama akiku, na pola ovce tebe, ne možeš ti pojesti sve. To se prizalogaj, nije došlo da se najediš. Da se nabaca dođe. A ženama ništa. Treba organizovati ženama isto takvu akiku, na drugu stranu. Znači imaš ti ovdje, tamo napravi ženama. Ako jedna ovca pola. Ako dvije, jedna. Ali mi mogu žene pomazati. One su naši saburili. Žive za ahiret. A mi ko lavovi, čovječe. Samo nama, daj nama. To su naši običaj postoji Allah. Ne možeš čuti imaš žena akiku. Ta ženama organizuju. Nemoj ti uvijek ba. Ne piše ide u hadisu da moraju pojesti muškarci. Zaklat ovcu i da ljudi spojedu. Znači žene mogu isto to uraditi umjesto nas.